Sad molim državnu tajnicu Gras da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Stožer civilne zaštite je 9. i 11. studenog održao konferencije za medije na kojima su priopćene najnovije informacije o stanju u zemlji vezano uz koronavirus, a ujedno je i istaknuto da županijski stožeri civilne zaštite, zavisno o epidemiološkoj situaciji na njihovom području, imaju mogućnost donošenja strožih mjera u odnosu na mjere koje su donesene na nacionalnoj razini. Zaključeno je da u slučaju pogoršanja epidemiološke situacije stožer može donijeti nove mjere u roku od 24 sata. Najavljeno je da će se konferencije za medije održavati 3 puta tjedno i to ponedjeljkom, srijedom i petkom u 11 sati. U razdoblju od zadnje sjednice vlade stožer civilne zaštite donio je ukupno 4 odluke. Odluku o izmjeni i dopunama odluke o nužnim epidemiološkim mjerama kojima se ograničavaju okupljanja i uvode druge nužne epidemiološke mjere i preporuke radi sprječavanja i prijenosa bolesti COVID-19 putem okupljanja, čije je trajanje produljeno do 30.11. ove godine, a omogućava da se uz epidemiološki okvir Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo obilježe sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. S obzirom na epidemiološku situaciju u Međimurju, stožer civilne zaštite Međimurske županije predložio je produljenje propisanih nužnih epidemioloških mjera do 30. studenog, a s obzirom na stanje na području županije predložio je dodatno pooštravanje mjera u odnosu na one koje su propisane na području cijele Republike Hrvatske. Na prijedlog stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske i Šibensko-kninske županije donesene su odluke o izmjenama odluke o nužnim epidemiološkim mjerama kojima se produljuju propisane mjere do 30. studenog. Inspektori ravnateljstva civilne zaštite u suradnji s inspektorima Državnog inspektorata, policijskim službenicima i timovima lokalnih stožera civilne zaštite od 5. do 10. studenog izvršili su ukupno 27.167 nadzora poslovnih subjekata, noćnih klubova i drugih ugostiteljskih objekata, javnih okupljanja, te izdali 1126 upozorenja. Podnesena su 24 prekršajna naloga u ukupnom iznosu od 640 tisuća kuna zbog prekoračenja radnog vremena od 24 sata, neisticanja obavijesti o pridržavanju higijenskih mjera, neodržavanja fizičke distance, nenošenja maski za lice, prekoračenja propisanog broja osoba na svadbenim svečanostima, te nedostatka dezinficijansa u nadziranim objektima. Državne intervencijske postrojbe civilne zaštite u zadnjih 7 dana postavile su ukupno 14 kontejnera i 9 šatora za potrebe medicinskih ustanova i ustanova socijalne skrbi s područja grada Zagreba, Bjelovarsko-Bilogorske, Varaždinske, Splitsko-Dalmatinske, Šibensko-Kninske, Dubrovačko-Neretvanske, Osječko-Baranjske, Zagrebačke, Zadarske i Brodsko-Posavske županije. Od zadnje sjednice vlade ravnateljstvo civilne zaštite izdalo je 19 tona zaštitne opreme. Redovno se sva i promptno sva izdana oprema i sredstva zanavljaju u skladištu ravnateljstva civilne zaštite u Jastrebarskom, kao i u skladištima u Rijeci, Osijeku i Splitu. U van bolničkom objektu za liječenje oboljelih od koronavirusa na području Varaždinske županije mobiliziranom od ravnateljstva civilne zaštite trenutno je smješteno 7 korisnika iz doma za starije i nemoćne osobe Zavojna iz Varaždina. I zaključno, odgovorno ponašanje sve većeg broja građana doprinijelo je tome da zadnjih tjedan dana ipak imamo stagnaciju novozaraženih. No unatoč tome i dalje apeliramo na izbjegavanje većih obiteljskih druženja i okupljanja na kojima se mogu zateći i asimptomatske osobe, kao i one s blagim simptomima, nesvjesne da doprinose širenju zaraze. Hrvatska mora biti jedinstvena u borbi sa ovom bolešću, a tome ponajviše pridonosi odgovornost i solidarnost svakog pojedinca, te povjerenje građana prema mjerama i preporukama o kojima svakodnevno promišlja stožer civilne zaštite s ciljem zaštite zdravlja i života svih nas. Zahvaljujem.